Jedna od najvećih tradicija hrvatskog malog nogometa, Kutija Šibica, doživjet će ove godine svoje 46. izdanje. A pod službenim nazivom Kutija Šibica Powered by Coca-Cola, ove godine u seniorski veteranski turnir moći ćemo vidjeti i turnir za žene. Veliku potporu od strane svih nogometaša najavio je Marko Mlinarić, koji je prije 40 godina osvojio ovaj turnir možda i jedini puta kada je to bila jedna veliko nogometna momčad. Podršku je dao Dinamov trener Petev, a zagrebački gradonačelnik je nekako u svom stilu prošlogodišnju nagradu od 100.000 kuna povisio na 300, jer dopala mu se ideja oko ženskog dijela turnira, pa neka se tu nešto nađe i za naše najbolje malo nogometašice. Naravno da mi je veliko zadovoljstvo što ću i sa svojom ekipom sudjelovati na prvoj Kutiji Šibica za žene, a ovim putem pozivam sve one ekipe koje su sudjelovale na prvenstvu Hrvatske da se priključe, te naravno i druge ekipe, odnosno zainteresirane malo nogometašice, da dođu na u stvari ovo je jedan od najvećih malo nogometnih, najveći malo nogometni događaj u lijepoj našoj, u cijeloj godini. Zadovoljstvo je meni biti tu u time Dinama danas. Ovo je veliki projekt koji se već radi 46 godina. Ja želim svim momčadi puno sreće. Kad me pitaju koja je razlika, pa nema neke velike razlike, međutim bilo je puno više onda momčadi, 600-500 koliko mi se čini. Naravno da se iz toga moglo iz te kvantitete izvući pojedinci koji su poslije i postali kao jedni legende Kutije Šibica. Igrači velikog nogometa, to ne pamtim da je neka momčad osvojila taj turnir. I meni je drago da smo to bili mi, žigante, ponovo ponavljam, Deverić, Popovski, Krančar, Dumbović i Mlinarić. Jer to je rijetkost da igrači, tada već etablirani, profesionalni, osvoje Kutiju, jer mahom smo i mi došli isto s periferije, iz kvarta. Turnir će se igrati od 26. studenog do 30. prosinca u 6 dvorana. Dom sportova Kutija Šibica na Trešnjevci, Trnsko, Pešćenica, Dubrava i Sutinska Vrela. Prijave starte od 2. do 11. studenog u Domu sportova ili preko web stranice kutija-sibica.hr. Kotizacija je 1000 kuna za senjore veterane, dok će djevojke izdvojiti 400 kuna. Očekuje se velika posjeta iz Hrvatske, a i najboljih momčadi iz cijele regije.